Zašto ga izdade, o nevjerni taj juda, zbog čuda ili zbog slave, novca ili straha, tko će znati. A ipak mislim, kukavica bješe, čovjek bez lica, plašljiva ptica, izdajica. A što bi tek bilo da ga je vidio kako noseći križ svoju ranama i boli korača Golgotom i govori, oprosti im, ne znaju što čini. Ne pomisli nikada da u duši svojoj i dijelu svome, svome životu izdaš spasitelja Isusa Krista. Nikada. Nikada.